Poštovani gledatelji, dobra vam večer, počinje Dnevnik, ostanite s nama. Prilikom obilaska spomenika Ovčara, vukovarski gradonačelnik još jednom ustvrdio kako za jedan od najmonstruoznijih zločina veliki dio nalogodavaca i izvršitelja još uvijek nije odgovarao. Udruga Zvijezdice iz Gunje, koja okuplja djecu s teškoćama u razvoju, više ne mora strahovati za svoju opstojnost i živjeti od projekta do projekta. Od ove godine imaju stalno financiranje od strane resornog ministarstva. Konačno nije borba za preživljavanje, nego radimo onako kako mislimo da zaista treba. Korona ne jenjava, brojke novozaraženih i dalje prelaze 1000, a u bolnicama je s težim posljedicama COVID-a više od 600 pacijenata. Nekoliko dana nakon svečanog otkrivanja spomenik Ovčara, koji je, kako mu i ime govori, posvećen žrtvama jednog od najtežih zločina u Domovinskom ratu, obišao je i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava zajedno s autorom spomenika Dubravkom Dujićem. I Penava je ovom prigodom ponovio: ovo je podsjetnik na strašan zločin koji se ne smije zaboraviti zbog njegovih žrtava, ali i opomena da veliki dio nalogodavaca i izvršitelja za njega nikada nije odgovarao. Opomenu šalje, ali i svjedoči zapravo kroz ovaj izuzetno dobro osmišljen koncept na jedan doista sirov, brutalan način kazuje o još puno sirovijem događaju koji se zbio nedaleko odavdje. Šalje jednu čvrstu i poruku bez mržnje prema ikome, ali sa jednom velikom emocijom i energijom da ne zaboravimo svoje žrtve. Zato su ovakvi spomenici vrijedni, dodao je Penava, jer su podsjetnik na trnovit put koji su prošli hrvatski branitelji i civili. Mi imamo ovakve spomenike, evo spomenuli ste da je peti. Imamo i one kojima ti spomenici smetaju, koji misle da ih je previše, da bodu oči, da su nazadni, što oni nikako nisu. Ovaj spomenik, čije je podizanje inicirao pokojni Daniel Rehak, podsjetnik je i na činjenicu da je Ovčara do danas, što se hrvatskog pravosuđa tiče, ostala bez kazni za sve one koji su u zločinu sudjelovali. Bilo da je riječ o nalogodavcima, organizatorima ili direktnim izvršiteljima, podcrtao je Penava. Nijedan hrvatski sud nije donio ni jednu presudu i za general štab i svu tu silu koja je napala i sručila se na Vukovar i na Hrvatsku, niko od glavnih i odgovornih, govorimo o general štabu JNA, nije odgovarao, niti Dunja, a niti svi logoraši koji su bili zatečeni preko Dunava na teritoriju Republike Srbije nisu dobili zadovoljštinu, pa niti priznanje ni ispriku od strane Republike Srbije. Cilj je bio gospodina Rehaka i mene i nas logoraša da mi za svoj 30. rođendan koji je bio 14. kolovoza, da mi poklonimo obiteljima od ubijenih na Ovčari, da mi poklonimo njima poklon. Naime, na taj način smo željeli mi logoraši da dokažemo obiteljima ubijenih da stalno i uvijek ćemo misliti na te ljude. Jer su i sami kao logoraši itekako svjesni što su prošli njihovi supatnici na Ovčari. Jako je tanka tih noći, te dvije, tri noći bila linija između života i smrti. Eto, mi neki smo se izvukli, oni nažalost nisu. I zbog toga mislim da je naš hrvatski narod dužan, dužan je uvijek mislit na te ljude. Ono na što je autor spomenika ponosan je činjenica da su svi uključeni u projekt podizanja spomenika pokazali slogu u njegovoj realizaciji. Mi Hrvati, kad je nešto što se treba, da ne kažem sad zapravo odlučiti, budemo jedinstveni. Tako je bilo i ovaj puta gdje je i gradonačelnik Vukovara, gospodin Penava, i gospodin župan Dekanić
su bili prvi ljudi koji su me podržali kad sam, da ne kažem tako, ostao sam, jel? Bez profesora Rehaka. Autor je ovom prigodom zahvalio i onima koji su s njim mjesec i pol dana radili na postavljanju spomenika. Grgić Ivo, Bilandžić Milan, Stojanović Slavko i Šimić Darko sa svojom voditeljicom, inženjerkom, gospođom Željkom Sabo. Spomenik Ovčara oblikovan je, podsjetimo, od čeličnog lima. Na njemu se nalaze četiri siluete čija su tijela izbušena mecima, kao i siluete dvaju poprsja zalivenih u beton s tragovima koji asociraju na otiske vojničkih čizama. Svečano su ga večer u oči 30. obljetnice razmjene logoraša u Nemetinu otkrili Tomislav Baumgartner, otac jedne od najmlađih žrtava Ovčare, i Valentina Rehak, čiji nedavno preminuloga Danijela Rehaka. Novinari su nakon obilaska spomenika vukovarskog gradonačelnika upitali i za slučaj vukovarskog plivališta, koje je već danima u fokusu javnosti zbog vijesti o mogućem zatvaranju. Za sada je, kako smo već izvijestili, poznato da će plivalište raditi do kraja ove ljetne sezone, a nakon toga sve će ovisiti o financijskim sredstvima, jer trenutna nisu dostatna za pokrivanje sve većih troškova energenata, čije cijene lete u nebo. Penava je, podsjetimo, još početkom ljeta, pozivajući se na energetsku krizu u zamahu, dao naslutiti da će, ukoliko štednja bude nužna, vukovarski bazeni zatvoriti svoja vrata. Grad Vukovar je svjestan globalne krize još u ožujku. Prvi u Hrvatskoj krenuo s uštedama. Uveli su restrikcije u javnoj rasvjeti. Brojne su države ubrzo krenule sa brojnim sličnim mjerama i restrikcijama, samo se u Hrvatskoj na tu temu šutjelo. Sve do posljednjih dana, kaže Penava, dodajući da su sve glasnije bojazni i čelnika lokalnih samouprava o tome što nam donosi jesen. Neki dan ste imali i gradonačelnika Zagreba na tu temu po pitanju grijanja, imali ste gradonačelnika Sinja po pitanju distribucije tople vode, sad ste imali načelnika Petrinu. Plin je dan danas, na današnji dan, 10 i više puta skuplji nego što je bio prošlu godinu. Je li netko stvarno mislio da tome, kad se pridoda ova inflacija, poskupljenje hrane, da mi možemo nastaviti živjeti normalno? Je li netko stvarno mislio da platiti 10 puta veći račun je nešto normalno i nešto na što ne trebamo obraćati pozornost? Jedino vlada koja na godišnjem izgleda o tome nema pojma. Ja sebi kao odgovoran gradonačelnik u trećem mandatu neću dozvoliti zaduživanje građana i grada i dubioze u gradskom proračunu. Ako to znači rezove, mi ćemo rezati. Nema većeg poraza za mene nego razmišljati o zatvaranju bazena. Govorim kao profesor, kao kineziolog, govorim kao netko ko uvažava mukotrpan rad djece u vaterpolo klubu, u plivačkom klubu, u gradu Vukovaru koji je na Dunavu, na kraju krajeva, zato smo i gradili taj bazen. Da svu djecu naučimo plivati, da nemamo utapljanja. Međutim, ako moram birati između održivosti vrtića i osnovnih škola i bazena, zna se šta je prvo na tapeti. Sada ispadne kriv onaj ko donosi vijesti i ko govori cijelo vrijeme da nije dobro. Vidit ćete za mjesec i dva koliko nije dobro. Većina od brojnih udruga koje okupljaju djecu s teškoćama u razvoju i osobe s invaliditetom opstaju samo zahvaljujući projektima na koje se prijavljuju i kroz koje financiraju provedbu određenih programa. I dok jedan projekt nije ni završio, roditelji, volonteri i zaposleni u udrugama već pišu drugi, i tako već godinama, stalno strahujući hoće li im projekti proći ili neće, jer o tome ovisi i opstojnost njihovih udruga. No zvjezdice iz Gunje takvih briga na sreću više nemaju. Od početka ove godine imaju ugovoreno stalno financiranje s resornim ministarstvom, a to znači da njihova opstojnost više nije upitna. Tome se najviše raduju djeca koja u zvjezdicama borave tijekom cijelog radnog tjedna. I ovdje, uvjerili smo se u to i sami, zaista uživaju. Elvira godinama dolazi u zvjezdice, uživa u druženju s prijateljima i raznim radionicama koje ovdje provode. Koliko ti voliš dolaziti u zvjezdice? Puno. Zašto? Zato što mi tu zanimljivo. A što radite zanimljivog ovdje?
Pa sad što družimo se, šetamo, idemo na Šumanovce kad smo dobri. A dobri su uvijek, pa izleta ne nedostaje. Putovanje na more prije nekoliko godina, nedavni izlet u Osijek, odlazak u obližnje svetište, sve to čini gunjanske zvjezdice neizmjerno sretnima. U Osijek ste išli na nekakav izlet ili šta je to bilo? To smo išli u kinu. U kino ste išli? Gledali neki crtani. Ova djeca punim plućima uživaju kada su u prostorijama udruge. Od ponedjeljka do petka na poludnevnom boravku ovdje se druže, crtaju, stvaraju svoja mala umjetnička djela, pjevaju, gledaju filmove, slave rođendane. Ma, svaki dan. Svaki dan dolaziš ovdje? Voliš tu biti? Ma je. A zašto? Ma, tu je lijepo. Tu je lijepo, što radite ovdje? Ma, se igramo, malo se družimo i malo zadamo saju i eto. A ti možeš zamisliti da zvijezdica nema pa da tu ne možeš dolaziti? Ma, ne mogu. I ne moraju zvijezdice više o tome razmišljati jer od početka ove godine njihova opstojnost više nije upitna. Dobili su naime ugovorno financiranje od strane resornog ministarstva i njihovo postojanje više ne ovisi o tome hoće li im se projekti odobriti ili ne. Od 2007. godine kada smo počeli sa aktivnim radom živimo isključivo od projekata. I to od godine do godine, od 6 mjeseci do 6 mjeseci. I tolike godine borba za opstanak. Borili su se sve ove godine i uspjeli opstati, a od ove godine sve je lakše. Za 16 korisnika udruge ministarstvo je odobrilo sredstva koja isplaćuje na mjesečnoj razini. To nije tajna, 2190 kuna po korisniku, mi imamo 16 korisnika i to je dostatno za skroman rad. Naravno da su ostali projekti samo dopunjavaju se i daju bolji rad. Konačno nije borba za preživljavanje, nego radimo onako kako mislimo da zaista treba. A zahvaljujući ugovornom financiranju, sredstva iz projekta iz kojega se do sada financirao poludnevni boravak prenamijenjena su za druge sadržaje. U suradnji sa školom u Gunji, čiju će dvoranu koristiti, pokrenut će i sportske sadržaje za svoje korisnike. Svi naši korisnici imaju, osim intelektualnih teškoća, i tjelesne. Imaju otežanu finu motoriku, a neki čak imaju baš jako otežanu motoriku. Pa će im tijelo vježba koju će u dvorani uz educiranog trenera provoditi nesumnjivo pomoći u poboljšanju pokretljivosti, a time i podignuti kvalitetu njihovog života. Sportske aktivnosti zvjezdice željno iščekuju, a do tada u udruzi će kratiti vrijeme, družiti se, crtati, ali i pjevati. A sve druge, što su dio tvoje tuge, zato nema potrebe, jer bolja si od najbolje. I pandemija je uvelike utjecala na rad udruga za osobe s invaliditetom, ali i na njih same. A i današnje brojke pokazuju da je koronavirus itekako među nama. U Hrvatskoj je novih 1025 oboljelih osoba. Od COVID-a trenutno boluje više od 6800 građana. 610 pacijenata je na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 28 osoba. Preminulo je 7 osoba. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednja 24 sata je 25 novih pozitivnih osoba na COVID-19. Najviše ih je iz Vinkovaca, njih 13. Bitku s COVID-om u proteklom danu izgubila je jedna osoba s područja županije, izvijestili su iz stožera civilne zaštite. U nastavku dnevnika donosimo pregled vijesti iz policijskog izvješća. Zrakoplovna bomba teška 150 kg zaostala iz Drugog svjetskog rata pronađena je u Dravi kod osječkog prigradskog naselja Podravlje, izvijestila je danas osječko-baranjska policija. Šetajući u Dravu uočio je 56-godišnji građanin i obavijestio policiju. Dolaskom na mjesto događaja policijski službenici odjela protueksplozijske zaštite utvrdili su da se u Dravi nalazi zrakoplovna bomba zaostala iz Drugog svjetskog rata teška oko 150 kg. Mjesto pronalaska osiguravala je policija, a tijekom dana bomba je premještena na sigurnu lokaciju i uništena.
Policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske dovršili su kriminalističko istraživanje nad 36-godišnjim muškarcem i 3 godine starijom ženskom osobom koje se sumnjiči za kaznena djela protiv gospodarstva, zlouporaba položaja i ovlasti, povreda obveze vođenja trgovačkih i poslovnih knjiga i krivotvorenje službene ili poslovne isprave. Muškarca se sumnjiči da je od ožujka 2018. do studenog 2019. godine kao predsjednik udruge sa sjedištem u Iloku s računa udruge u više navrata podizao novčane iznose i naručio građevinski materijal koji nije koristio za udrugu nego zadržao za sebe. Također, s 39-godišnjom vlasnicom obrta je dogovorio izdavanje računa za robu koja nije isporučena, a nakon što je novcem udruge platio dogovoreni iznos, 39-godišnjakinja mu je vratila uplaćeni iznos na ruke. Na taj način dvojac je sebi pribavio 70.000 kuna, nakon krim istrage bit će kazneno prijavljeni. Zbog velikih gužvi koje i dalje vladaju na šalterima odjela upravnih poslova, iz policijske uprave obavještavaju građane kako će šalteri navedenog odjela raditi i ove subote 20. kolovoza od 7 do 13 sati, i to na poslovima prijave prebivališta i boravišta, osobnih iskaznica i putnih isprava. Sve potrebne informacije iz spomenutog djelokruga rada građani mogu dobiti i telefonski na brojeve objavljene na web stranici policijske uprave ili na mail vukovarsko-srijemska@policija.hr. Nakon antičkih večeri početkom tjedna sinoć je u Vinkovcima otvoren i Dorf festival posvećen dokumentarnom rock filmu. Udruga ljubitelja filma Rare pripremila je i ove godine bogat filmski program u lapidariju Gradskog muzeja u Vinkovcima. Ove godine posjetitelji će imati priliku pogledati 5 hrvatskih i 1 svjetsku premijeru. Festivalu je nazočila i mlada Zagrepčanka Mateja Jagar, koja svojim filmom pokazuje kako ipak rock and roll kao glazba i umjetnost ne umire kod mladih. U Vinkovcima je otvoren 16. Dorf festival na kojemu će se predstaviti recentna glazbeno-dokumentarna produkcija iz cijele regije. Naravno, sa uvijek jednom selekcijom koju smo mi nazvali Tajne povijest roka, gdje prikazujemo i inozemne i napravo internacionalne, i uglavnom uz to i ukida neki popratni program Off Dorf, tako i ove godine, i ne mijenjamo taj koncept. Evo, već godinama stvorili smo nekakvu i bazu malu i postali smo referentno mjesto i za autore i za producente, i to je u principu najbolja vijest. Još čekamo samo da se pojave neke nove generacije. Filmoljupci će ove godine moći pogledati 5 filmova u regionalnoj selekciji iz Hrvatske, Srbije i Slovenije. Također bit će prikazana i 3 filma u selekciji Tajna povijest roka, koji potječu iz Poljske, Velike Britanije. I sjajan biografski dokumentarac u produkciji Hrvatske televizije o velikom Jimmyu Staniću, koji će dobitnik ovogodišnje Dorf nagrade za životno djelo. Filmovi se svakim danom prikazuju u 20 sati, a osim toga posjetitelji će moći uživati u popratnom programu koji nudi različiti sadržaj Slavoncima. Tako će se predstaviti autori raznih knjiga, plakata i stripova. Ponosan sam na knjigu Saše Draha, inače našeg Vinkovčanina, sina velikog Vanje, koji je fino krenuo u jednu jako zanimljivu epizodu sa predstavljanjem jazz literature, i tako ove godine predstavljamo premijerno u Vinkovcima knjigu o velemajstoru džeza Charlesu Mingusu. Osim što će se moći opustiti, uživati i obogatiti svoje znanje pop kulturom, građani će isto tako imati priliku i provjeriti svoje znanje u kvizu koje se već tradicionalno održava svake godine. Zašto su Vinkovci idealan grad za ovaj festival, otkrio nam je Mario Kovač, koji je inače ove godine u ulozi DJ-a i moderatora razgovora na Dorfu. Vinkovci su najlogičniji odabir, zapravo, jer je to, ajmo reći, meka tog garažnog rock'n'rolla, onog kojeg pravi rockeri smatraju iskonskim, pravim ono perjanicom koja nastavlja nekakvu tradiciju koja pomalo kod mladih i zamire. No ipak ne zamire i kod 19-godišnje Zagrepčanke Mateje Jagar, koja je u Vinkovcima imala svjetsku premijeru svog kratkog filma naziva Još uvijek slušam rock'n'roll. Film je inspiriran ljubavi i spotovima rock'n'rolla koju je pratila od malena, otkriva autorica, istaknuvši po čemu je ovaj film poseban. Možda po tome što ima različitih generacija koje govore kako su oni našli svoj put prema glazbi, zašto baš rock i na koji način oni slušaju. Gradonačelnik Ivan Bosančić, koji je također nazočio otvorenju festivala, kaže kako su Vinkovci grad roka i kulture, a upravo se kroz Dorf prikazuju onakvima kakvi zaista i jesu.
naš grad je uvijek znao prikazati tu jednu i glazbenu scenu, ali evo, kako ovdje možemo vidjeti i dokumentarnu scenu, dati jedan svoj obol kulturi Hrvatske i mislim da stvarno zaslužuju to svoje mjesto neko koje imaju na prijestolju roka. Organizatori pozivaju građane da posjete festival dokumentarnog rock filma koji traje do 20. kolovoza. Sasvim sigurno je da će oni koji festival odluče posjetiti dobro se zabaviti, ali nešto i naučiti. I pred kraj dnevnika podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Prilikom obilaska spomenika Ovčara, vukovarski gradonačelnik još jednom ustvrdio kako za jedan od najmonstruoznijih zločina veliki dio nalogodavaca i izvršitelja još uvijek nije odgovarao. Udruga Zvjezdice iz Gunje, koja okuplja djecu s teškoćama u razvoju, više ne mora strahovati za svoju opstojnost i živjeti od projekta do projekta. Od ove godine imaju stalno financiranje od strane resornog ministarstva. Konačno nije borba za preživljavanje, nego radimo onako kako mislimo da zaista treba. Korona ne jenjava, brojke novozaraženih i dalje prelaze 1000, a u bolnicama je s težim posljedicama COVID-a više od 600 pacijenata. Dnevnik je gotov. Poštovani gledatelji, od ekipe informativnog programa za večeras toliko. Ostanite svakako uz naš program i u nastavku večeri. Doviđenje.